Pa da, došao sam danas ciljano, evo, u slavonskoj šokačkoj rekli, ponio šokački šešir, kako bi, evo, još jednom dao potporu našim svinjogojcima, koji su stvarno na koljenima, znači, oni nisu ispolitizirani. Ljudi ne bi bili, i to njih nekoliko stotina, na nekoliko punktova diljem Slavonije i Srijema, na ovakvom vremenu gdje je kiša, hladno, snijeg, vjetar, čisto iz svog hira, nego su tamo zato što su na koljenima. Znači, definitivno su na koljenima. Ministrica jednostavno nikad u životu nije bila na slavonskoj svinjokolji, niti ikad vidjela svinca i zbog zakašljele reakcije u samom početku došlo je do nekontroliranog širenja bolesti, a ono što je najgore što moram poručiti da je nepojmljivo, da se još uvijek brani, sad već do polovice prosinca, klanje zdravih životinja u trećoj kategoriji, a to vam još gotovo 100.000 svinja u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u Brodsko-posavskoj i dijelom Osječko-baranjskoj županiji i da se brani trženje tog mesa. Znači, to nema nikakve logike, nikakvog uporišta. Također, evo, moram reći, nepojmljivo isto tako da su sada naši zakoni i naredbe rigoroznije od uredbi Europske komisije. Znači, Europska komisija jasno rekla da 2 tjedna nakon dezinfekcije prostora gdje se pojavila afrička svinjska kuga, se ponovno mogu držati zdrave svinje. Znači, svega 2 tjedna je dovoljno, a ne godinu dana, i s tim ministrica jednostavno uništava tradicijsko svinjogojstvo i apsolutno da dajemo potporu. Ja kao zastupnik iz Slavonije, koji je sam imao svake godine svinjokolju, a ove godine nemam, zahvaljujući upravo ministrici Vučković i njenim suludim mjerama, moram dati potporu ljudima moga kraja i sramota je bilo da je redan. Ova je od prošle godine još ostala. Nažalost, ove godine nećemo imati svinjokolje, upravo zahvaljujući tim mjerama, ali evo, pozivam ministricu da ipak udovolji zahtjevima svinjogojaca koji imaju još zdrave svinje, da ipak mogu to poklati. Nek da rok od 7 dana, ljudi će to napraviti. Što čekajte, s obzirom da su ih pozvali na raspored, čekajte da dam na eskalaciju? Pa, ja koliko sam čuo jučer da ministar nema namjeru razgovarati i pregovarati, mislim da pravi ogromnu štetu i mislim da bi je bilo puno bolje da sjedne s ljudima i da ipak prizna svoju grešku i da dozvoli to klanje, trženje mesa. Protivno, mislim da će se ovaj prosvjed dalje nastaviti, jer ljudima je puna kapa svega, stvarno puna kapa svega. Jače i više, iako se krenuo. Pa ja se nadam da do toga neće doći. Nas da sam neće hrvatska policija ići na hrvatski puk i na hrvatske seljake, koji su ipak kičma prehrambene industrije u Hrvatskoj. Jesu li oni politički instruirani, kao što tvrde iz HDZ-a strane? Ma smiješno, gledajte. Apsolutno ne. Znači, tko može instrumentalizirati nekoliko stotina ljudi diljem Slavonije, to su ljudi koji imaju svoj razum, imaju svoj stav i koji su tamo, kao što sam rekao, zato što su na koljenima. Ne zato što im neke stranke daju potporu ili slično, a sramota je svih onih saborskih zastupnika iz Slavonije koji nisu s njim prosvjednicima, jer mi smo predstavnici naroda i mi trebamo tamo biti. Molim vas, danas je rasprava o amandmanima među onima koje vlada prihvaća i 6 oporbenih, među njima nema vaših. Jeste li razočarani zbog toga? A što se tiče ovih ostalih 6, mislite li da je to možda svojevrsno političko dodvoravanje ili namigivanje učinjstva? Lako moguće. Žao mi je što nije prihvaćen ovaj naš amandman prvenstveno vezano za afričku svinjsku kugu, gdje smo tražili povećanje za 50 centi po kilogramu žive vage za eutanazirane svinje sa 2 eura na 2,5, a ove amandmane koje su prihvatili, moguće da je neki mig kako prema Domovinskom pokretu, tako i prema nekim drugim zastupnicima za buduće neke potencijalne koalicije. Ništa, evo, ja vas pozdravljam.